U blizini je prve osnovne škole u Širokom Brijegu, ali ne spada u krug škole. Ovo je gradsko zemljište. Što se na njemu nalazi? Pogledajmo. Crkva na Brijegu stoji, a ispod nje, u blizini prve osnovne škole, tik uz rijeku Ugrovaču, sve više prozora, otvora, razbijenog stakla, smeća i ostalog građevinskog otpada, sve više se broji iz dana u dan. Prizore koje gledate dočekat će vašu djecu. Neki će se odlučiti malo zaigrat, otići dalje prošetat, nabosti na koje staklo, doći kući plačući. Može ostati bez noge, ruke, prsta. Ali vas uopće nije briga. To je najmanji problem. Dijete više manje. Ne morate se brinuti. Ako vam se ne sviđa, put za Njemačku ili neku drugu evropsku destinaciju. Ovo je tok rijeke Ugrovače. Trenutno je nema, ali za koji mjesec možemo i očekivati. Možemo očekivati staklo. Zapravo ne, nije neće. On neće moći plutat, ali zato moći će plutat ovi otvori. Baš poput lista na nabujaloj rijeci koja će se slijevati u rijeku Lišticu i prolaziti kroz grad Široki Brijeg, noseći sa sobom sve ovo. I kada se dovoljno nakupi otpada, opet će se naći neki pametnjaković koji će sve to zapaliti. Ali ništa. Ponovno u iduću nedjelju svi ćemo sutra u crkvu na Brijeg izmolit koji Oče naš, Zdravu Mariju i Slava Otcu. Samo je jedan ulaz.